Osnovno što biste trebali imati za rad od kuće svakako jesu primjereni radni stol, odnosno primjerena radna stolica i primjerena rasvjeta. Definitivno rad sa kuhinskog šanka ili na barskoj stolici nedvojbeno nije primjereno radu od kuće. Kad već pričamo o stolcu, u svakom slučaju trebali biste obratiti pozornost na nekoliko detalja, a što će rad od kuće učiniti i vama u konačnici ugodnim. Kao prvo, trebali biste imati na umu kako bi stolac trebao imati 5 kotača poradi lakšeg kretanja u svim smjerovima. U svakom slučaju trebao bi imati i podesiv oslonac za ruke, odnosno podesivu visinu kako biste se naravno i vi prilagodili, dakle, vašoj fizionomiji. Primjerice, ovaj stolac svakako daleko je od toga, no ako biste imali priliku nabaviti ovakav tipičan uredski stolac, u svakom slučaju biste učinili pun pogodak, kako bismo rekli. Dakle, i podesiv oslonac za ruke, podesiv je i po visini podesiv, ima čak i naslon za leđa, što svakako u mnogo čemu olakšava vaš rad od kuće. I nakon što smo rekli i opisali kakav bi trebao biti radni stolac, došli smo i do stola. Stol bi za obavljanje rada ili posla od kuće trebao biti prije svega čvrst i naravno pregledan, odnosno čist, kako biste što je god moguće kvalitetnije mogli obavljati vaš posao od kuće. Svakako, kad pričamo o uredskom stolu, trebamo imati na umu nekoliko stvari. Prije svega, jedna od tih je da svi mi volimo ukrašavati naše radno mjesto razno raznim osobnim predmetima koji svakako mogu u nekim slučajevima zakrčiti radnu površinu, odnosno ometati nas u obavljanju posla. Tako primjerice i ovaj zvučnik, kojem definitivno ovdje nije mjesto, bilo bi najbolje i uputno pomaknuti na neku drugu lokaciju ili primjerice neko vaše ukrasno bilje za kojeg znam da ga volite imati na vašim radnim stolovima, također bi ga trebalo maknuti. Sve što je vezano uz radnu površinu, odnosno uz sam stol, mora, još jedanput ponavljam, biti što je god moguće preglednije, ali postoji još jedna mala zamka koja bi vas mogla omesti u obavljanju vaših poslova, a to su kablovi. Sve što vam je na stolu, a što vas dakle sprečava u kvaliteti obavljanja vašeg posla, trebali bi maknuti. Jednako tako u tu kategoriju ulaze i kablovi koji biste trebali pomaknuti van, dakle, površine radnog stola. Ali postoji i još jedna mala, reći ću, začkoljica vezana uz te kablove. Svi kablovi koji se nalaze ispod radnog stola također mogu predstavljati izvjesnu opasnost od primjerice spoticanja. Ukoliko koristite produžni kabel, morate znati kako oni baš i nisu najsretnije rješenje. Kudi kamo bolje rješenje je adapter primjerice poput ovog, no međutim, ukoliko se vaša utičnica, odnosno utičnice, ne nalaze u neposrednoj blizini vašeg radnog stola, u tom slučaju trebate naravno primijeniti, odnosno upotrijebiti produžni kabel, za kojeg trebate znati nekoliko pretpostavki koje bi bilo dobro da ima, a to je prije svega kvaliteta zaštitnih kontakata. Bilo bi dobro da ima naravno funkcionalni ovaj prekidač kojim ćete naravno kad završite posao ugasiti kompletnu priču i naravno bilo bi dobro da ima CE oznaku. Svakako bolja solucija od običnog produžnog kabla je produžni kabel sa zaštitom od prenapona koji izgleda u principu ovako. Poseban je svakako po tome što ima ugrađene zaštitne uređaje, odnosno gumb za resetiranje kada se, dakle, ti uređaji aktiviraju. Ukoliko morate nabaviti produžni kabel, nabavite ovakav. Došli smo i do središnjeg dijela opreme za rad kada pričamo i govorimo o radu od kuće. To je svakako najčešće laptop računalo. Laptop računalo, odnosno njegov gornji dio zaslona, trebao bi biti u ravnini vaših očiju i nekakvih 50 cm odmaknut od vas. Kao što vidimo, u ovom slučaju tome nije tako. No, međutim, tom problemu možemo vrlo jednostavno doskočiti primjenom jednog stalka za laptop računalo koji bi trebao, dakle, vrlo efikasno riješiti i taj problem. No, međutim, osim toga, osim tog stalka, još elegantnije, a svakako i kvalitetnije, možemo taj problem riješiti na jednostavniji način, a to je primjena dokinga, odnosno vaš laptop možete priključiti na docking. Evo, primjerice, samo da ja to malo posložim, tako i tako. Eto, ljudi moji, vrlo, vrlo, dakle, efikasno.
i u svakom slučaju u kratkom vremenskom periodu možete prionuti vašem poslu, odnosno radu. I sada smo došli do još jednog segmenta, a to su tipkovnica i miš. Situacija koju smo ovdje zatekli tehnički je i ok. No međutim, bilo bi dobro ukoliko koristite ovakvu vrstu tipkovnice da bi razmak između vas i tipkovnice bio minimalno nekakvih 10 cm kako bi naravno mogli osloniti vaše dlanove. Zato je puno bolje nabaviti primjerice tipkovnicu koja već ima oslonac za dlanove, kao što je recimo ova. I svakako trebate pozornost obratiti na veličinu miša, odnosno veličina miša bi trebala odgovarati vašem dlanu. Jer premali miš nakon dugotrajnog korištenja, dakle premalog miša, za rezultat može imati vrlo neugodne bolove u vašem dlanu, odnosno u vašim prstima. I pred sam kraj je to još jednog segmenta oko kojeg treba obratiti pozornost, a to je rasvjetljenost vašeg radnog prostora. Svakako preporučljivo je da je ta rasvjeta, ukoliko je god moguće, prirodna. No međutim, i sami znamo jako dobro kako i tijekom godine, ali i tijekom dana postoje periodi kada je to jednostavno nemoguće. U tom slučaju pribjegavate onom klasičnom triku, a to je paljenje svjetla. No po neki put i to nije dovoljno. Možete doskočiti, dakle, nedovoljno rasvjetljenoj prostoriji dodatnim trikom, a to je dodavanje ovakvih, primjerice, stolnih dizajnerskih lampi koje također mogu pripomoći osvjetljavanju vaše radne površine, vaše radne prostorije, ukoliko i to nije dovoljno, s obzirom kako znamo da vrlo često dizajnerska rasvjetna tijela ponekad ne daju dovoljno svjetlosti, možete uzeti i dodati još jedno, dakle, rasvjetno tijelo, sve što je god potrebno, a kako bi vaša prostorija bila dovoljno osvjetljena. Trebate imati na umu još nešto, trebali biste izbjegavati odbljesak u vašem monitoru, odnosno zaslonu. I posljednji segment na koji trebamo obratiti pozornost je temperatura u radnom prostoru. Idealna temperatura bila bi između 20 i 25 stupnjeva. Ukoliko koristite klima uređaje, bilo bi dobro i preporučljivo da se vaše radno mjesto ne nalazi direktno ispod klima uređaja, kako strujanje zraka ne bi izazivalo nelagodu ili možebitne zdravstvene tegobe. Ovaj primjer odnosa radnog mjesta u odnosu, dakle, na klima uređaj je i više nego samo primjeren.